Dobar večer svima. Evo, dozvolite mi u ime Središnjeg izbornog povjerenstva za izbor predsjednika Hrvatske demokratske zajednice da vas izvijestim o prvim neslužbenim, dakle naglašavam neslužbenim rezultatima izbora za predsjednika Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, Središnje izborno povjerenstvo utvrdilo je da se u Republici Hrvatskoj glasovalo na 778 biračkih mjesta. U koordinacijama HDZ-a u inozemstvu glasovalo se je, odnosno još uvijek traje glasovanje, u 9 država, dakle u 13 koordinacije, na 15 biračkih mjesta. Pravo glasa imalo je 207.456 članova HDZ-a. Od ukupno 793 biračkih mjesta, rezultati glasovanja obrađeni su za njih 562 ili 70,87% biračkih mjesta. Od 150.192 člana HDZ-a s pravom glasa, dakle na ovih 562 biračka mjesta koja su obrađena, glasovanju je pristupilo 67.779 ili 45,84%. Važećih listića bilo je 67.095 ili 98,99%, nevažećih listića bilo je 684 ili 1,01%. Kandidat za predsjednika HDZ-a, gospodin Tomislav Karamarko, dobio je 67.095 glasova ili 98,99% članova koji su pristupili glasovanju. Dakle, ponavljam, na ovih obrađenih 562 biračka mjesta.